Pozivam gospodina Ivana Šantorića da nam se obrati sa par riječi. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam. Gušt je danas biti ovdje u Krku. Mi smo podnijeli zimske jakne, u Zagrebu je malo hladnije, ali vidimo da ovdje nam se dočekalo lijepo vrijeme. Ali ne samo zbog toga, lijepo je biti ovdje jer Krk je jedna od naših najiščekivanijih poslovnica. I znam koliko je trebalo strpljenja i koliko je trebalo truda da se ova poslovnica danas otvori. Tako da zahvaljujem ekipi i Čuljatu, Ići i djelatnicima koji su imali strpljenja, snage, energije izdržati i dočekati ovu tu poslovnicu. Ja mislim da je vrijedilo, jer ova tu poslovnica je za nas vrlo važna poslovnica. Otok Krk je najveći otok, odnosno otok sa najviše stanovnika, praktički više nije ni otok. I u našoj regiji Zapad, nakon pripajanja Ace Marinića, mi smo imali lijepi organski rast i otvaranje nekoliko novih poslovnica koje nastavljaju poziciju na našu tržišnu poziciju, lidersku poziciju, nastavljamo braniti, ali nastavljamo dalje i graditi. Nismo ovdje gotovi, imamo tu još posla. Trebamo taj veliki hub otvoriti koji će onda potvrditi tu našu poziciju ne samo u Rijeci, nego omogućiti onda da i u Istri, pa i mi razgovaramo i tamo u onom dijelu Slovenije, damo još veći servis level za naše kupca. Nama je u fokusu kupac i to i profesionalac, mehaničar, ali i onaj krajnji kupac. Zato imamo ovako lijepi predprostor. Danas ovdje u ovoj poslovnici je nekakvih, koliko sam čuo, 11.000 artikala, ali s tendencijom da se to razvija dalje. Znači, uz osobni program mi želimo dati podršku i kroz gospodarski program, ali sad evo tu već vidimo i nautika, iza leđa nam stoji naš Bartok, tako da onda i u gumarskom poslovanju možemo ponuditi, ja bih rekao, ono što u ovom trenutku rijetko ko na tržištu može, znači zaokružiti jednu cijelu priču. Iskrene čestitke cijelom timu i ne sumnjam da će ovo biti još jedna vrlo, vrlo uspješna priča, kao što smo navikli od regije Zapad. Iskreno hvala i sretno. Hvala gospodine Šantorić. Sada ću zamoliti gospodina Iliju da nam se obrati. Evo, ja vas pozdravljam sve i hvala ovim našim djelatnicima koji su ovo napravili, svima vama koji ste sudjelovali u ovome. Nekad smo ovdje dolazili na godišnje odmore, a međutim sad ćemo dolaziti ovdje raditi. I konačno ovdje će 10-ak ljudi naći svoj posao, svoj kruh i mislim da smo odluku donijeli pravu. Trajalo je 1 godinu dana, Krk je stvarno možda najveći otok i sa najviše stanovnika i pružit ćemo ovdje jednu dobru uslugu sa 10-15 tisuća artikala, a konačno tu je iza leđa Rijeka, a inače Zagreb je isto nije daleko, za 2 sata roba stiže. Hvala svima na participaciji i Hvala predstavnicima Tokića. Tvrtka Tokić brine o zajednici u kojoj posluje, te će se i ovoga puta, kako je to uobičajeno povodom otvorenja nove poslovnice, uručiti donacije. Prva donacija namijenjena je humanitarnoj udruzi Andrijana Gržetić, stoga pozivam gospodina Iliju Tokića da uruči donaciju ravnateljici Gordane Gržetić. Hvala. Jedna donacija za vašu udrugu. Hvala u baku, bila bi sretna. Druga donacija namijenjena je učenicima, i to svim učenicima srednje škole Hrvatski kralj Zvonimir. Stoga pozivam gospodina Ivana Šantorića da uruči donaciju ravnateljici Gordi Marijan. Donaciju, od srca, znak pažnje, nadam se da ćete je iskoristiti, da će vam pomoći u vašem radu. Hvala vam. Hvala u ime svih učenika i djelatnika srednje škole Hrvatski kralj Zvonimir. Mislim da ćemo stvarno iskoristiti ovu malu vrijeme donaciju. Odlično. Hvala. Hvala vam.
Kako bi ova naša poslovnica bila uspješna u duhu vrijednosti koje promičemo, molim velečasnog Marina Hendriha da blagoslovi poslovnicu, sve djelatnike koji će u njoj raditi i sve one koji će u nju dolaziti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bog kojega jednodušno slavimo i koji nas poziva na međusobnu slogu u Kristu Isusu, neka bude sa svima vama i s Duhom Tvojim. Predragi, upravimo gorljivu molitvu Kristu, koji se i sam udostojao stanovati među nama. Neka se udostoji ući pod ovaj krov i svojom prisutnošću blagosloviti ovu kuću, prostoriju, ovu radnju. Neka Krist, Gospodin, ovdje bude među vama. Neka u vama hrani bratsku ljubav. Neka bude dionik radosti i ukloni tugu. Poticani Kristovim zapovjedima i primjerima, vi prije svega nastojte da vam ova prostorija, radnja, kuća i sve što jest, ured, radionica, bude prebivalište ljubavi i dobrote. Odakle će se nadaleko i na široko razlijevati ugodni Kristov miris. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Kriste. U ono vrijeme reče Isus, tko god slušao je moje riječi i izvršava ih, biti će kao mudar čovjek koji sagradi kuću na stijeni. Zapljušti kiša, navale bujice, dunu vjetrovi, sruše se na tu kuću, ali ona ne pada, jer utemeljena je na stijeni. Naprotiv, tko god slušao je moje riječi, a ne izvršava ih, biti će kao lud čovjek koji sagradi kuću na pijesku. Zapljušti kiša, navale bujice, dunu vjetrovi, sruše se na tu kuću i ona se ruši. I biješe to ruševina velika. Kada Isus završi ove svoje riječi, mnoštvo osta zaneseno njegovim naukom. Riječ Gospodnja. Bogu hvala, slava tebi Kriste. Evo, dragi ljudi, dragi Ilija, dragi svi, evo ja želim i vama, a i sebi na kraju krajeva, jer svaki čovjek sebi želi dobro prije svega, da sve ovo što će biti i što ćete raditi zaista bude utemeljeno na Kristu. Krist je ta čvrsta stijena. Možemo graditi na sebi, možemo graditi na nekim svojim osjećajima, idejama, a može, kaže Krist, se graditi i na tom čvrstom temelju. Svakom u životu doći će nekakve krize, kušnje, nesreće, gubici osoba, za što smo i molili na početku. Ali vidio sam u praksi da svaki onaj koji je konektiran, koji je duboko povezan sa Gospodinom i njegovom riječju, on ne propada. Jedna dublja sila, jedna dublja snaga ga drži iznad svega toga. I bolesti, a na kraju krajeva i smrti.